što bakica radi na računalu ovako kasno navečer? I zašto je pobjegla preplašena kad me vidjela? Ali što je baka radila ovdje, prijatelji moji? To je ono što trebamo otkriti. No, nažalost, postavila je lozinku na računalo. I naravno, svi znaju da je lozinka bakina računara 1, 2, 3, 4. Zato što je baka jako stara i ne koristi teške lozinke. Zato što zaboravlja sve lozinke. Ali 1, 2, 3, 4 nikad ne zaboravlja. Sad idemo, vrijeme je za pristup bakinom računalu. Ali čekaj, pristup odbijen. Što to znači? Je li ozbiljno da je baka promijenila lozinku računala? Ali zašto je to učinila? Što baka skriva od nas? To je ono što danas trebamo otkriti, prijatelji moji. I iskoristit ću priliku dok je baka rastresena gledanjem televizije da započnemo našu istragu. Naravno, to ne bih mogao učiniti sam, zato računam na pomoć mog prijatelja, malog robota. Tako je, ovo ovdje je najpametniji robot na svijetu. I siguran sam da će ovaj mali robot ovdje moći otkriti koja je nova lozinka za bakin kompjuter. Hej, mala mačkice, reci mi onda, što ti treba ovaj put? Hej, mali robotu, imamo važnu misiju. Moramo otkriti što baka skriva na tom računalu. Čak je i 3 sata ujutro, a ona je bila tu radeći nešto tajno u ovo vrijeme i mi ćemo otkriti što je to. Postoji samo jedan mali problem. Nažalost, promijenila je lozinku, ali znam da si sposoban otkriti novu lozinku za računalo. Dakle, molim te, reci mi da ćeš mi pomoći. U redu, Maco, pomoći ću ti, ali u zamjenu želim tvoj omiljeni autić za igru. Ali čekaj malo, robotu, o čemu se tu radi? Kako to misliš da želiš moj najdraži autić? Jesi li ti lud? Znaš da volim taj autić, ali dobro, posudit ću ti autić samo na 1 dan, pod uvjetom da mi pomogneš otkriti lozinku bakina računala. U redu, pomoći ću ti. Idemo. Tako je, prijatelji moji, mali robot se složio da nam pomogne. Dakle, idemo. Vrijeme je da otkrijemo koja je tajna lozinka bakinog računala. Hej, mačkice, upravo ću početi s analizom kako bih otkrio lozinku za bakino računalo. Ali to će trajati 3 minute. Zato te molim, čuvaj me na sigurnom. Hej, mali robote, nemaš razloga za brigu. Već je 3 sata ujutro i baka već spava. Dakle, hajde, već možeš početi skenirati ovo računalo kako bi konačno otkrio novu bakinu lozinku. Hej, mala nestaško, što to radiš dirajući moje računalo? Hej, mali robotu, ne želim te ometati, ali moramo brzo pobjeći. Pogledaj, čini se da je baka već otkrila da pokušavamo pristupiti njenom računalu. U ovom slučaju moramo pobjeći na sigurno mjesto. A sada, mali robot, ne smijemo praviti buku jer nas baka traži. Hej, Maco, ovaj put je bilo blizu. Skoro nas je baka uhvatila. Da, znam to. Baka je bila stvarno blizu i skoro nas je uhvatila. Naša misija sada neće biti tako jednostavna kao što sam mislio, pogotovo jer baka sada zna sve. Moram ti reći da sam jako uplašen. Stvarno sam jako uplašen. Ali čekaj, kako misliš, mali robot? Jesi li uplašen? To je nemoguće jer ti si stroj i strojevi ne osjećaju strah. Znam da sam stroj i da ne bih trebao osjećati strah, ali baka je stvarno zastrašujuća. Stvarno, u ovom trenutku se moram složiti s tobom. Baka je stvarno zastrašujuća. Sve je u redu, razumijem te. Ako mi više ne možeš pomoći u ovoj misiji, u redu je. Pusti mene, ja ću učiniti ostatak sam. Zapravo, ne trebaš to raditi sam. Vjerujem da ti mogu pomoći s tajnom tehnologijom. Čekaj malo, kako to misliš tajna tehnologija? Što je to? Priznajem da sam postao jako znatiželjan. Hajde, moramo to probati. Vau, ovo je stvarno nevjerojatno. Osjećam se kao pravi robot.
Ali mali robote, kako to radi? S ovom tehnologijom mogu biti s tobom cijelo vrijeme. I tako ćemo istražiti baku. Wow, to je stvarno nevjerojatno. A sada s tim vještinama mnogo je lakše pobjeći od bake. I ti možeš ostati ovdje, mali robote, na sigurnom. Pa eto, poželi mi sreću, jer sada moram nastaviti ovu istragu. Hej mačkice, budi vrlo pažljiv. Baka je jako blizu. Da, mali robote, upravo sam vidio. Nažalost, 3 su sata ujutro i zato ne mogu dobro vidjeti. U ovom slučaju, mačkice, koristi noćni vid. Ali čekaj, kako to misliš noćni vid? Ozbiljno imamo tu tehnologiju. U redu, vrijeme je za uključivanje noćnog vida. Wow, ovo je stvarno nevjerojatno. Sada konačno mogu sve vidjeti. Sada kad imamo noćni vid, mogu točno znati gdje je baka. Zašto baka gleda televiziju u 3 ujutro? Iskreno, ne znam, ali pogledajte. Baka je upravo ugasila televiziju i sada mislim da ide spavati. Dakle, ovo je naša prilika, prijatelji. Moramo brzo otkriti lozinku za bakin računar. Hajde, robotiću, računam na tvoju pomoć. Aktiviram način hakera. Wow, kako nevjerojatno! Pogledajte ovo, na ovaj način ćemo otkriti lozinku za bakin kompjuter. Idemo, prijatelji moji. Moramo dodirnuti sve brojeve koji se upale. I prvi broj bakinog šifre je 6, a sada je 4, pa 9, 5, 2, 0, 3. A zašto je baka stavila tako dugačku lozinku na računalo? Iskreno, ne znam, ali sada je trenutak da pristupimo. I evo ga, prijatelji moji, uspjeli smo provaliti u bakin kompjuter. Ali čekaj, što je ovo? Kako to da baka ima tajnu mapu na svom računalu? U redu, trebamo provaliti u tu tajnu mapu. Hajde, mali robotu, opet trebam tvoju pomoć. Počinje skeniranje. Završeno skeniranje procesa. Sada, prijatelji, sada već znamo koja je lozinka za tajnu mapu koju baka skriva ovdje na svom računalu. Dakle, idemo. Lozinka je... Već smo otkrili lozinku. Sada trebamo pristupiti. Pogledajte, prijatelji moji, uspjeli smo. A sada je vrijeme da otkrijemo što je baka skrivala u ovoj tajnoj fascikli. Dakle, krenimo. Hej mačkice, vidi tamo, onaj na slici izgleda baš kao ti. Hej, mali robot, kakva je to priča? Izgledam li ja kao zec? Jesi li ti poludio? Zapravo sam govorio o drugoj slici. Zaista, mali robotu, u pravu si. Ova mačka ovdje izgleda baš poput mene, ali ona tamo nisam ja, čak ni zato što ovo ovdje nije moje ime. Dakle, možda je ovo mače ovdje, moj brat ili možda moj rođak. To je ono što trebamo otkriti. A još jedna zanimljiva stvar koju smo pronašli ovdje na bakinim računalima je slika ovog zeca. Nikad ne bih pomislio da je baka prije imala zeca, a također i psa, ali nikad nisam vidio ovog psa nigdje drugdje. I ovdje imamo još 2 mačke. Ali čekaj, kako to da je baka imala toliko kućnih ljubimaca, a ja nisam upoznao nijednog od njih? Otkrivena prijetnja. Ah, ti zločesti mačiću, opet diraš moje računalo. Ovaj put nećeš pobjeći. Hej bako, ali čekaj malo, što radiš budna u ovo doba? Mislila sam da ćeš spavati, ali sad kad znam da si budna, mislim da je bolje da brzo pobjegnem iz ove kuće. Čini se da smo pobjegli baš na vrijeme, ali možda me baka slijedi. Zato, mali robote, trebam tvoju pomoć opet.
Molim te, pronađi neko sigurno mjesto gdje se mogu sakriti od bake i provesti ovu noć. Sigurno mjesto pronađeno. Hvala puno, mali robote. Kućica na drvetu zaista je savršeno sigurno mjesto gdje mogu provesti ovu noć i zaštititi se od bake. Siguran sam da me ovdje nikad neće moći pronaći. Sada idemo. Vrijeme je da malo odspavamo. A sutra, kad već bude dan, možemo nastaviti našu istragu i konačno pronaći sve bakine mačiće gdje god se nalazili. Hej, mačkice, pomozi mi. Brzo. Čini se da me je baka pronašla. Idemo, prijatelji moji. Vrijeme je da spasimo malog robota. Mislio sam da je na sigurnom, ali izgleda da ga je baka pronašla. Ali kako je baka uspjela pronaći malog robota ovdje u našem tajnom skrovištu? Pogledajte, mali robot stvarno više nije ovdje. Čekaj, što se događa s mojim očima? Izgleda da su zauvijek nestale. I to znači da je mali robot možda u ozbiljnoj opasnosti, pogotovo jer sam izgubio vezu s njim. Ali sada moram biti jako oprezan, pogotovo zato što više nemam svoje sposobnosti noćnog vida. A budući da su već 3 sata ujutro, vrlo je teško vidjeti. Pogledajte samo kako je mračno. Hajde, prijatelji, vrijeme je da otkrijemo gdje je baka odvela malog robota. Možda ga je odnijela u kuhinju, a onda uklonila sve vike s mog malog prijatelja robota. Zapravo baka nije ovdje u kuhinji. U tom slučaju može biti samo u dnevnoj sobi. Baka uvijek sjedi na ovoj sofi gledajući televiziju i možda je ostavila malog robota ovdje negdje. Zapravo, opet sam bio u krivu, ne mogu pronaći malog robota nigdje. I moji prijatelji, upravo sam čuo buku koja dolazi iz tog smjera i nešto mi govori da je baka upravo tamo. I pogledajte, bili smo u pravu, baka je stvarno tu ispred nas i čini se da razgovara sama sa sobom. Ali što li to baka govori? Taj glupi mali mačak nikada neće otkriti da je njegov prijatelj u mom tajnom trezoru. Jeste li upravo čuli što je baka rekla? Upravo je rekla da je zatvorila malog robota u tajni sef. A gle, baka je upravo ovdje ispred nas i ne smijemo praviti buku. A sada idemo. Vrijeme je da iskoristimo to što je okrenuta leđima i uzmemo ključ tajnog sefa koji je upravo ovdje. A sada imamo samo još jedan mali problem. Moram razbiti ovu kasicu prasicu jer je unutra baka sakrila ključ tajnog trezora. Dakle, idemo. Vrijeme je da razbijemo ovu kasicu prasicu. Čekaj, zašto to nije uspjelo? Možda bih trebao baciti kasicu prasicu od bake s više visine da je razbijem. Uspjeli smo! I ovdje je ključ tajnog trezora. Hej, mala mačko, što si učinio s mojom kasicom prasicom? Ovaj put nećeš pobjeći. Ah ne, čini se da nas je baka opet pronašla. Idemo, moramo biti brzi. Moram spasiti malog robota i onda moramo pobjeći iz bakine kuće. I vidite, mali robot je stvarno bio ovdje i čini se da je na sigurnom. Hej, Maco, hvala ti puno što si me spasio. Bio sam jako uplašen unutar ovog sefa Hej, mali robote, što je to za priča? Opet se bojiš? Ali to je nemoguće, već sam ti rekao da si ti stroj. Ali dobro, u svakom slučaju to sada nije bitno. Ono što sada trebamo učiniti je brzo pobjeći iz ove kuće. I ovaj zadatak neće biti tako jednostavan, pogotovo jer je mali robot jako težak i zbog toga nećemo moći pobjeći kroz prozor na drugom katu. U ovom slučaju, mali robotu, imamo samo jedan izbor. Morat ćemo biti brzi i pobjeći kroz prednja vrata. Pa hajde, trebam da me pratiš, jer vrijeme je za bijeg. Pogledajte, robotić je stvarno nevjerojatan. Jeste li vidjeli kako je upravo sišao niz stepenice? Izgleda kao da robotić poznaje ninja tehnike. Pogledajte, prijatelji moji, on se spušta niz stepenice okrećući se kao ninja.
Ali sada, mali robotu, nemamo vremena za to. Moramo brzo pobjeći iz ove kuće. Sada trebamo iskoristiti to što baka gleda televiziju. Pa krenimo. Evo me, već sam na vratima. Samo ti nedostaješ, Robosimas. Što se dogodilo? Zašto si ostao ovdje zaglavljen? Idemo, požuri, prijatelju. Moramo pobjeći prije nego baka sve otkrije. Već sam sve saznao, mačkice. Ovaj put nećeš pobjeći.